maja, Međunarodnog praznika rada, poziciju radnika danas u Republici Hrvatskoj. Dakle, možda nikad nismo imali više zaposlenih radnika u Hrvatskoj, nikad nije bilo manje nezaposlenih radnika u Hrvatskoj, ali nikad nije bilo ni gotovo 200.000 praznih, slobodnih radnih mjesta u Hrvatskoj. Dakle, postavlja se pitanje da li je to onda sada dobro stanje, da li bi po tome radnici u Hrvatskoj trebali biti zadovoljni, ili postavlja se pitanje zašto onda radnici i nadalje smatraju da raditi u Hrvatskoj je daleko lošije nego u Sloveniji, Austriji, Njemačkoj, Irskoj ili nekim drugim zapadnoeuropskim zemljama. Dakle, ono što je činjenica, da kroz svih ovih godina, 30 godina hrvatske samostalnosti, od vremena pretvorbe, privatizacije pa do svih raznih oblika neisplata plaća i svega što smo proživljavali u Hrvatskoj, nakon ulaska u Europsku uniju, ne samo da je bio jedan prirodni odljev radnika iz Hrvatske, jer eto, otvorilo se tržište rada, pa radnici odlaze na kvalitetnija, bolja radna mjesta, nego jednostavno kroz cijelo to razdoblje postojala jedna praksa hrvatskih poslodavaca u Hrvatskoj da se na cijeni rada maksimalno štedi, da se profit maksimalno pokušava zadržavati i povećavati upravo na uštrb cijene radnika u Hrvatskoj. Dok je bilo dovoljno radnika iz ovih naših susjednih zemalja, oni su popunjavali odlazak naših radnika iz Hrvatske. Sada kada više nema ni tih radnika iz naših susjednih zemalja, poslodavci se grčevito bore da dovode radnike iz trećih zemalja, dakle iz Azije, Afrike, Indije, Nepala, Pakistana i da ne nabrajamo ostale zemlje. I sada nekim čudom počinju shvaćati da su im ti radnici postali troškovno skuplji nego domaći radnici, počinju shvaćati da su dizali cijenu rada ovdje u Hrvatskoj više nego što smo i mi kao sindikati na to tjerali, da su mogli imati kvalitetnije, stručnije radnike i da ovi radnici ne samo da dolaze kao nestručna radna snaga, nego da jednostavno Hrvatsku doživljavaju kao usputnu stanicu kako bi otišli u neku susjednu zemlju gdje mogu možda i 3 puta više zaraditi. I jednostavno ono što je nama danas u Hrvatskoj više u potpunosti neprihvatljivo, da sa jedne strane višestrukim povećanjem minimalne plaće, što nije naravno samo odraz dobre volje Vlade Republike Hrvatske, naravno da su i naši zahtjevi sindikalni uvijek išli ka tome da da minimalna plaća bude na razini 50% prosječne plaće, odnosno 60% medijalne plaće, ali jednostavno 130 i više porast minimalne plaće u proteklih nekoliko godina nije ni približno pratio rast ostalih plaća u Hrvatskoj, dakle srednje složenih poslova i više složenih poslova. Mi smo danas prije svega na razini gospodarstva uranilovka kroz politiku plaća. Vlada je u proteklog godine na razini državnog i javnog sektora pokrenula ili pokušala kroz jednu reformu doći upravo do rješavanja tog problema, dakle i kroz podizanje osnovicu temeljnom kolektivnom ugovoru, a i kroz, ajmo tako reći, utvrđivanja kroz uredbu različitih koeficijenata za sve sektore u državnom i javnom sektoru. Naravno da takav veliki posao se nije mogao savršeno napraviti, naravno da uvijek ima oni koji smatraju da su više zakinuti od ostalih, i naravno da uvijek postoji pravo, kao što u ovom trenutku imamo pravo 3 sindikata da provode određene industrijske akcije, sindikata u obrazovanju, da traže veća povećanja koeficijenata za radnike u obrazovanju, i to apsolutno nije sporno. Ono što moram danas ovdje naglasiti i što nije dobro, da upravo ta 3 sindikata prozivaju najveći sindikat u obrazovanju, sindikat hrvatskih učitelja, za nekakav takozvani deal sa Vladom, samo zato što ne žele ići njihovim putem, što žele nekim drugim putem doći do istog cilja što i oni traže. I da uz to se i proziva taj sindikat da je dilao sa Vladom zbog nekakvih sindikalnih nekretnina i tako dalje, što je apsolutni nonsens, jer sindikalne nekretnine i ono što je pripalo sindikatu hrvatskih učitelja dogovoreno 2010. godine na razini svih 5 sindikalnih središnjica, i jednostavno te medijska pisanja sad trenutno o tome bi želio na ovaj način definitivno demantirati, a sigurno nešto će o tome reći i kolegica Sanja Škren. Tako da rješenje
u kojem vidimo da upravo za rješavanje ove uravnilovke, ovog jednostavno opiranja poslodavaca, da na razini sektorskog kolektivnog ugovora u gospodarstvu stvore razlike u bruto plaćama, vidimo u utvrđivanju 3 razine minimalne plaće u Republici Hrvatskoj. Dakle, ne samo da ona bude kao što je sada 970 eura za najjednostavnije poslove, nego da kroz socijalni dijalog, da kroz temeljni kolektivni ugovor za gospodarstvo dođemo do 3 razine minimalne plaće, a to znači da za najjednostavnije poslove minimalna plaća bude 1000 eura, da za srednje složene poslove poslodavci ne mogu u bruto iznosu obračunati manju plaću od 1500 eura, a da za više složene poslove ne mogu obračunati bruto plaću manju od 2000 eura. To definitivno može pomoći preko 150.000 trenutno sada radnika u gospodarstvu koji primaju nešto malo za 10, 20 do 50 eura samo veću plaću od minimalne plaće. Danas nitko više u sektoru trgovine ne želi biti poslovođa, jer ima istu plaću kao i onaj prodavač. Nitko više ne želi raditi bilo koje složenije poslove ili jednostavno smatra da je degradiran i da je omalovažavan zato što ga se plaća kao i onog radnika sa nejednostavnim poslovima. I to je ono što mi želimo spriječiti, ono što želimo sada kroz politiku plaća u gospodarstvu definitivno promijeniti. Neće to biti jednostavan put, put ide prvo prema Hrvatskoj udruzi poslodavaca od koje tražimo pregovor o temeljnom kolektivnom ugovoru. Put će ići prema Vladi Republike Hrvatske da se u zakonima poput Zakona o reprezentativnosti, Zakona o minimalnoj plaći takva zakonska mogućnost definitivno utvrdi i ono što definitivno očekujemo od svih naših članova, naravno da to nije samo pitanje interesa sindikata unutar Središnjice Saveza samostalnih sindikata, to je pitanje svih sindikata u gospodarstvu koji djeluju u okviru svih sindikata, da mobiliziramo naše članstvo, da putem javnih pritisaka, putem sindikalnih akcija prisilimo i poslodavce i Vladu da se upravo ova nepravda, ova velika nepravda u sektoru gospodarstva promijeni i da upravo to bude najjača demografska mjera, jer veće demografske mjere od pravednih plaća u gospodarstvu u kojem radi 2/3 od ukupno zaposlenih u Hrvatskoj, dakle nema veće demografske mjere. I to je cilj kojim idemo i postoji samo još jedan zahtjev prema Vladi Republike Hrvatske, odnosno prema Ministarstvu financija, a to je da minimalna plaća ne smije u Hrvatskoj više biti oporezivana. Najniži osobni odbitak koji je trenutno sada 600 eura, tražimo da se podigne na 970 eura, odnosno da najniži osobni odbitak prati visinu minimalne plaće. Dakle, minimalna plaća u Hrvatskoj ne smije biti oporeziva. Hvala lijepo. Još jedno pitanje samo za vas. Kako vi sindikati sutra planirate obilježiti praznik rada? Savez samostalnih sindikata Hrvatske će sutra imati od 11 do 13 sati u Tvornici kulture skup sa 100.000 naših članova, naših udruženih tijela, gdje ćemo upravo ove zahtjeve koje sam danas naglasio još jedanput ponoviti i gdje ćemo naravno te zahtjeve direktno uputiti prema onim predstavnicima kako Hrvatske udruge poslodavaca, tako i Vlade Republike Hrvatske, Hrvatskog sabora koje smo pozvali upravo na ovaj skup. Dakle, želimo im te zahtjeve direktno prenijeti i istovremeno sutra na tom našem eventu dijelimo i nagrade našim sindikalnim povjerenicima i povjerenicima zaštite na radu za njihova postignuća u protekloj godini. Hvala. Evo, kratko ima. Da. Ja samo da se nadovežem na kolegu Novosela. Ono što je jedan frapantan podatak upravo izašao vezano za plaću u veljači 2025. godine jest da od 754 eura neta, koliko je minimalna plaća, do 1512 eura je smješteno, dakle, u neto iznosima 70% naših radnika. Kada to prevedemo u sistematizaciju radnih mjesta, to je kao da kod nekog poslodavca imate koeficijent 1 do 2. Dakle, 70% naših radnika je zgurano u koeficijente 1 do 2. S druge strane, poslodavci govore da je rast plaća, da je to granica njihove konkurentnosti, da zbog toga rastu cijene, da zbog toga oni nisu konkurentni. To uopće nije točno. Prema najnovijim podacima Eurostata,
cijena bruto sata rada u Hrvatskoj je 16,5 eura, prosjek Europske unije je 33,5 eura, dakle dvostruko više. Njemačka, Austrija, Irska, dakle zemlje kamo odlaze naši ljudi imaju 43 eura i više po jednom satu rada. Dakle, naši poslodavci, da bismo zadržali naše radnike, da bismo zadržali naše ljude, moraju biti konkurentni upravo i kao poslodavci sa poslodavcima u Europskoj uniji. U protivnom, naši ljudi će i dalje nastaviti odlaziti, a mi ćemo svako malo po malo gubiti našu budućnost. Može. Evo, većina su kolege rekle iz ostalih središnjica, no ono što želim naglasiti... Mogu samo zamoliti jednu stvar da stignemo na... Može, ja se ispričavam. Dakle, evo ja sam solidarnost. Ok, hvala vam puno. Većina znači onoga što se odnosi na same radnike, kolege su već do sada rekli, no ono što želim naglasiti je da smo mi ovdje 3 sindikalne reprezentativne središnjice, no naše djelovanje je doista zajedničko po svim pitanjima. Ono što želim dodatno naglasiti je da ono što je specifičnost Matice hrvatskih sindikata je u stvari okrupljivanje upravo javnog sektora unutar naše središnjice i da kroz javni sektor mi u stvari uskoro sada krajem ovog mjeseca očekujemo novi početak pregovora za osnovicu plaće. Tako da u stvari permanentno se pregovara unutar javnog sektora s poslodavcima i kroz socijalni i sindikalni dijalog u stvari postižu se pomaci po pitanju prava zaposlenika u javnom sektoru. Također, ujedno su u tijeku pregovori za granske kolektivne ugovore u javnom sektoru. To je ono nešto što je karakteristično obilježje javnog sektora naspram drugog sektora, na primjer državnog sektora. No ono što obilježava zajedničko djelovanje ove 3 središnjice definitivno je nastojanje i pitanje razlikovanja člana i nečlana, i to u ovoj godini. Kroz Gospodarsko-socijalno vijeće inicirali smo to pitanje i to pitanje itekako je bitno za sve zaposlenike u Republici Hrvatskoj, ali isto tako posebice članove sindikata, tako da ćemo u ovoj godini, kao što smo i rekli, najavili, potencirati upravo rješavanje pitanja razlikovanja člana i nečlana, jer u Republici Hrvatskoj diskriminirani su članovi sindikata za razliku od onih koji nisu članovi sindikata. A ono što je kolega Novosel naglasio, a to je u stvari da je ove godine stupio na snagu zakon o povratu sindikalnih nekretnina u fond nekretnina na pojedine sindikate, da jedan dio odnosi se i na sindikat hrvatskih učitelja, što sam i ja predsjednica, i ovim putem i ja, kao što je kolega Novosel stavio demanti na sve one optužbe koje se provlače u ovoj antisindikalnoj borbi protiv najvećeg sindikata u Republici Hrvatskoj, je ujedno u stvari činjenica da se mora doći na kraj pričama o manipulacijama, bilo kakvim nekakvim konstrukcijama, kupovini vlade, sindikata i bilo što je slično. Definitivno to spada u kategoriju kleveta, no o tome će se baviti u narednom periodu sudovi. Ali ono što je primarno interes je članova sindikata da znaju da ove industrijske akcije nemaju nikakve veze sa zakonom o povratnu sindikalnih nekretnina, a o sindikalnom fondu, naravno kao i do sada, brinut će se temeljem sporazuma iz 2010. godine ove reprezentativne središnjice. Hvala vam puno. Hvala.